Dragi naši, dobrodošli u naš jedan katolički video sa početkom mjeseca srpnja. Evo, ja ću vas prepustiti svojoj uvaženoj supruzi i pozorno poslušajte što ćemo danas pričati o kojem katoličkom blagdanu. Danas i slavimo blagdan svetog Tome Apostola. Poznati još kao nevjerni Toma, to vam je onaj dio u Svetom pismu gdje on ne vjeruje da je Isus uskrsnuo. Znači, potom je dobio naziv još i nevjerni Toma, a sad poslušajte o njemu nešto. Toma Apostol, rođen je u Galileji u prvom stoljeću, a umro je u Milaporeu 21. prosinca 72. godine. Jedan od Isusovih 12 učenika najpoznatiji je po nevjeri u Isusovo uskrsnuće, no ubrzo nakon što je vidio Isusa rekao je: Gospodin moj i Bog moj. Prema tradiciji otišao je u Indiju propovijedati evanđelje. Rimokatolička crkva slavi njegov spomendan, ali inače je blagdan sad po novome, blagdan 3. srpnja. U tradicionalnom katoličkom kalendaru njegov je spomendan bio 21. prosinca, najkraći dan u godini. Toma u Ivanovu evanđelju. Toma se javlja u nekoliko redaka u Ivanovu evanđelju. Kada je Lazar umro, učenici su se usprotivili Isusovoj odluci o povratku u Judeju, gdje su Židovi prethodno pokušali kamenovati Isusa. Isus je bio odlučan u svojoj namjeri, pa je tada Toma hrabro rekao: Hajdemo i mi da umremo s njim. Toma je također govorio na posljednjoj večeri. Isus je uvjeravao svoje učenike kako znaju gdje ide, no Toma se bunio kako oni uopće ne znaju ništa. Isus je na to i na Filipov zahtjev odgovorio detaljnim objašnjenjem svoje povezanosti s ocem. Ipak, najpoznatije Tomino javljanje u Novom Zavjetu zasigurno je ono kada sumnja u Isusovo uskrsnuće i zahtjeva da dodirne Isusove rane, prije nego što se sam uvjeri. Karavađova slika nevjera svetog Tome prikazana iznad prikazuje tu, to je slika koja je u tekstu. U ovoj se priči nalazi podrijetlo stigme nevjerni Toma. Nakon što je vidio živog Isusa, Biblija nigdje ne tvrdi da je Toma uistinu dotaknuo Kristove rane. Toma je iskazao svoju vjeru i uzviknuvši: Gospodin moj i Bog moj. A prema ovome se ponekad naziva i Toma vjernik. Toma je također poznat kao apostol koji je krstio 3 kralja, mudrace s istoka. Evo, dragi moji, to bi ukratko bilo to o svetom Tomi. Nadamo se da vam je video bio zanimljiv i ovaj video će se nalaziti na našem kanal, možete ga podijeliti, možete lajkati i mi se vidimo u idućem takvom vrstu videa. Tako je.